Jednom grčkom je hepsihe, u novogrčkom je i psihi, latinski imamo anima animus, španjolski imamo alma animo, imamo anima i u talijanskom jeziku, u francuskom imamo am, onda dolaze germanski jezici i tu ćemo primijetiti nešto vrlo zanimljivo, da imamo recimo u staronordijskom i u starosaksonskom oblike kao recimo saivala i sala, a imamo njemački dizele, engleski imamo soul, i onda u tri skandinavska jezika, švedski, norveški, danski, imamo shell, shell, shell. Ja, u slavenskim jezicima imamo duša u ruskom, imamo duša u hrvatskom. Recite, je li uvijek jasno podrijetlo ovih riječi koje ste nam upravo nabrojili? Pa, u 80% slučajeva je to jasno. Mi kad smo govorili o duhu, mi smo isto kao jednu od mogućnosti spomenuli i oblik hepsihe. Naravno, ta riječ je vezana za pridjev psihros, koji znači hladan, zrakom rashlađen, a isto tako i glagol psiho, koji znači puhati. I vidimo da i ovdje imamo disaj, micanje zraka, puhanje i vjetar. To vidimo, dakle, i u starom grčkom i u novom grčkom. Kad dođe latinski jezik i romanska grupa, tu vidimo animus anima. I odmah što nam pada na pamet, to je slična riječ u grčkom, anemos, koja znači vjetar, odnosno zrak u gibanju, i glagol animo, grčki, koji znači puhati, upuhivati, ulaziti kao duša da ulazi u tijelo. Tako da vidimo, i romanska grupa zajedno sa latinskim, kao i grčka, ide po istoj formuli. Od najjednostavnijega, što je disaj, dah i disanje, do duše kao visoke kategorije, koja je čak i nositelj i sadržavatelj duha ili njegov jedan aspekt. Kada dođemo do germanskih jezika, mi tu vidimo jednu posebnost. Stari jezici, staronordijski, onda staroengleski i stari njemački, imaju oni oblike kao sala, saivala, saila, ali imaju i moderni njemački dizele, koji znači duša. Vidimo da tu postoji stanovita veza, ali etimologija u germanskim jezicima, ovoga dijela germanskih jezika, jer je engleski je germanski jezik, pokazuje, je tu je i riječ soul, pokazuje da mora da je bilo nešto u vezi sa vodom. Jer ze, koja je ze, znači i jezero i voda, je u skladu sa starim germanskim ili protogermanskim praznovjerjem, da duše pokojnika borave u vodi, ili da će boraviti u vodi, ili da su boravile u vodi. Voda je bila njihov nastan, kao što kod najprimitivnijih naroda, kod predpovijesnih plemena, također imamo isto ovo, da duše dolaze iz vode ili iz zraka i da se gibaju i izvještavaju o tome. Dakle, tako pokrivamo germansku grupu i doista je tu jasno što je posrijedi. Najvjerojatnije da je ovaj mitološko tumačenje, bar je jedino što imamo na raspolaganju, čime možemo to protumačiti, jer da je posljednji korijen nejasan. Kada dođemo do slavenske skupine, onda imamo potpunu simetričnost. Duh, duša ili duša, kao što je u ruskom, uvijek je vezana za sam dah, a dah je vezan i za duh. Da tako, disaj, duh, duša, je gotovo simetrična u slavenskim jezicima, a potvrđuje da kako ista sanskrt. Isto to, uvijek kad se govori o duhu ili duši, mi prepoznajemo život kod velikog broja, ne samo ljudi, nego i živih bića. Vidimo zrak koji ulazi, zrak koji izlazi. Otuda i simboli nam pomažu da protumačimo, jer čak u tako dalekim i nama u cijelosti i nepoznatim jezicima, kao što su neki jezici na Kavkazu ili kao što je prilično poznati stari egipatski, mi uvijek vidimo da po simbolu onoga što leti zrakom, po simbolu zraka ili po simbolu odnošenja prema dušama, uvijek imamo gotovo matematičku preciznu formulu: disanje, gibanje zraka, duša i duh.
Evo, mi smo u prošlim emisijama tumačili pojam duh, sada čujemo neke stvari o duši i zapravo vidimo da u nekim jezicima se ta dva pojma preklapaju. Je li to zapravo čest slučaj? Gotovo da je redovito. U klasičnim jezicima i u modernim jezicima da se ne može uvijek točno razlikovati duh od duše, pa se zamijeni. Ako je niža razina mišljenja, onda je duša dobiva više značenje. Dakle, ona se tumači kao krovna kategorija. Ali ako je filozofska ili psihoanalitička razina, onda duh dobija to mjesto. Tako da u modernim jezicima je velika bliza, a to je počelo već u doba Aristotela i Platona, velika bliskost je toga dvoga po etimologiji, ali je velika bliskost i po tome kako rasporediti i smjestiti. Jer se radi o visoko apstraktnim kategorijama, o kategorijama mišljenja. Zapravo i duh i duša su mišljevine. To jest ono što je proizvod ljudskog mišljenja, a nije laboratorijski provjerljivo kao što su kemijski spojevi. Lako je odrediti katalizator, ali nema iste lakoće kod razlikovanja duha i duše. Profesore Ladane, hvala vam lijepa. Hvala vama. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Nadam se da vam je bilo zanimljivo i da ćete nam se pridružiti ponovno sljedećeg petka. Tada ćemo vas odvesti u uvijek zanimljivo područje folklora, simbolizma i mitologije. Doviđenja.